svi smo svjesni naših grešaka, tako da mislim da ćemo napraviti prave odluke na Lito i da ćemo se pojačati pravo i da ćemo biti još ozbiljniji protivnik nego što smo bili ove godine. Marko Livaja ostaje? Ostaje. Sada kada ste podigli trofej, bi postala uopće nekakva ponuda koja bi vas mogla odvesti iz Poljana, da to navijači zna? Pa ponuda uvijek ima, samo ono, ne opterećivam se s njima, dok sam zadovoljan, dok igram zguštan iz ljubavi ovdje, tako da ono, ne opterećivam se. Nikad me nisu novci bili na prvom mjestu, tako da ono, uvijek sam igra iz ljubavi svugdje. Je ovo najdraži trofej u Hajduku ili će on tek doći? Pa najdraži je prvi, uvijek je prvi najdraži, ali nadam se da će tek onaj najbitniji, zašto smo i došli ovdje, da će to on doći.